Nakon prikupljanja božićnih drvaca slijedi usitnjavanje. Svaki otpad, pa tako i zeleni, u komunalcu znaju kako preraditi i iskoristiti ga u daljem postupku. Kao što vidite, mi ih prikupljamo, dovozimo ih ovdje u dvorištu, imamo ovaj usitnjavač koji usitnjuje kompletno božićno drvce u malč i taj malč vraćamo nazad u prirodu i koristimo ga za razne namjene, ali vraćamo ga nazad u prirodu usitnjenoga, tako da ne stvara nigdje nikakve velike hrpe. Božićna drvca odlagati treba na mjesto predviđenima za odvoz otpada. No svake godine, pa tako i ove, neki od građana postupit će krajnje nesavjesno i neodgovorno, te čak i ugroziti sigurnost pješaka. Iz komunalca apeliraju na sve građane da svoja božićna drvca ne odbacuju na razno razna mjesta, posebno ih ne izbacuju sa viših katova zgrada i svojih stanova dolje na ulicu. Dakle, odložite ih na mjesta predviđena za odvoz otpada, a djelatnici komunalca pobrinut će se da oni sigurno stignu u bazu gdje će biti kompostirani. U obiteljskim domovima i stanovima kod mnogih je ove godine blagdansko ozračje bilo upotpunjeno živim borovima i smrekama, no oni i dalje mogu biti korisni, a iz komunalca upućuju apel. Dio građana ima i žive božićne jelkice koje su u njihovim domovima i ako žele ih pokloniti gradu, znači ne žele ih uništiti ili kod sebe negdje posaditi, mogu nazvati 098 310 047. Mi ćemo poslati radnike koji će ih preuzeti i to ćemo posaditi u gradu Slavonskom Brodu već prema programu sadnje za 2014. godinu. Akcija prikupljanja zelenog otpada potrajat će sve do kraja siječnja. Njome će biti obuhvaćeno svih 16 gradskih mjesnih odbora, a otpad će se odvoziti prema predviđenom planu i rasporedu.